Dobar dan, poštovani predstavnici medija, dobrodošli na konferenciju za novinare ovdje u hotelu Mileniji u Opatiji u povodu početka rada međunarodne multidisciplinarne konferencije o moru, prometu i logistici 2017. Riječka luka kao ulazna vrata koridora Baltik-Jadran. Ovdje će nam se obratiti vama, naravno biti spremni za vaša pitanja. Za organizacijski odbor, ravnatelj Lučke uprave Rijeka, gospodin Denis Vukorepa, zatim dekan Pomorskog fakulteta u Rijeci iz programskog odbora, ujedno profesor dr. Alen Jugović. Tu je s nama i državna tajnica Ministarstva mora, prometa i infrastrukture, magistra Maja Markovčić-Kostelac, župan Primorsko-goranske županije Zlatko Komadina i zamjenik gradonačelnika grada Rijeke, gospodin Marko Filipović. Pa evo, gospodina Vukorepu, molim da nam se obrati za početak ove preskonferencije. Još jednom pozdrav medijima. Pa evo, mi želimo poslati snažnu poruku s ove preskonferencije da Luka Rijeka je dio koridora Balkan-Jadran, da za to postoji argumenti, znači sadašnji kapaciteti, da smo izuzetno vezani na poljske partnere, da osim što smo internacionalna luka po slovu zakona, mi smo internacionalna luka po sastavu naših koncesionara, tako da danas je najveći pojedinačni koncesionar u Luci Rijeka ADD OTL Logistik, operator, poljski operator koji obavlja svoje aktivnosti u poljskim lukama. Zatim vezu sa poljskim lukama smo ostvarili potpisivanjem ugovora sa ICTSI-om, strateškim partnerom na kontejnerskom terminalu Brajdica, gdje taj operator koji ima preko 30 terminala širom svijeta, dva terminala ima u Europi, jedan je u Gdini, a drugi je u Rijeci. Znači, snažna poruka, ja vjerujem da sa ovim projektima koji sam danas istaknuo prilikom mog govora, Zagrebačka obala, jedini deep sea terminal na sjevernom Jadranu, zajedno sa prostorom općine Matulji, što čini 1,5 miliona kvadratnih metara, takvog prostora nema i nijedna luka sjevernog Jadrana, gdje po sredini prostora ide željeznička veza, gdje je direktna veza autocesta i vjerujem da u jednom paketu Zagrebačka obala i prostor Miklavija može zainteresirati velike svjetske operatore. Danas, kao što je i državna tajnica istaknula, danas je Luka Rijeka u jednom velikom investicijskom ciklusu, sljedeće 2,5 godine, tu će se realizirati što CEF-ovi, a što dio koji je još ostao od Svjetske banke, skoro 1,3 milijarde kuna investicija. Mislim, moramo priznati da je to ogroman pomak u investicijskom ciklusu u Luci Rijeka. Moramo znati, recimo, naša konkurencija Luka Kopar, Slovenija ušla 2004. u Europsku uniju, mi smo ušli 2013. Znači, to su ti pravi efekti gdje smo mi postali i dio Europske unije i dio jednog zajedničkog europskog tržišta. Hvala lijepo. Hvala gospodine Vukorepi. Pozivam i profesora doktora Alena Jugovića, dekana Pomorskog fakulteta Rijeka, da nam se obrati u ime programskog odbora ove konferencije. Izvolite. Pa, evo, što reći nakon onih govora kojih je bilo dosta i svi su nekako potencirali i Rijeku i razvojni pravac i prometni. Mogu samo reći da ova vrsta simpozija u stvari možda nije tako rijetkost u svijetu, ali mislim da je jednostavno opravdana. Simbioza znanosti i struke zajedno s gospodarstvom i državnim institucijama i regionalnima može samo donesti kvalitetu. Mi kao fakultet nismo tu samo da stvaramo studente koji će raditi po tim firmama i poduzećima, nego tu smo i kao stručnjaci i kao ljudi i kao građani ovog grada i ove županije i ove države da damo maksimum u boljitak cijelog naše regije i naše prometnog pravca. To možemo na više načina. Jedan od ovih načina upravo je ovo tu, da razgovaramo o nečemu što za neke ljude u gospodarstvu to je izgradnja određene pruge, to je izgradnja ceste pa ćemo skratiti put. A za nas nastavnike to je poduhvat, to je mogućnost, ideja, vizija, smislite nešto novo, nešto drukčije. Jer danas se ne govori o standardima, govori se o onome što je iznad standarda, govori se o nekim kvalitetama, o nekoj izvrsnosti. A mi želimo aplicirati upravo tu izvrsnost. Stoga šaljem poruku i Lučkoj upravi i svim drugim institucijama, mi smo ovdje kao fakultet i možete računati na nas. Grad treba pomoć
luke, grad treba pomoć države, grad treba pomoć fakulteta, ne samo pomorskog, nego i drugih. Mogu reći što je rekao naš župan i prostorno promjena studija, radio je Pomorski fakultet. Master plan razvoja luka županijskog značaja državne razine, radio je Pomorski fakultet. Pa nemojte samo da bude to slovo na papiru, dajte da se čujemo, dajte da se ideje razvijaju, dajte da vizija živi. Naš grad treba takvu viziju. Evo, mi smo tu da odgovaramo pitanja i pomognemo, pogotovo kroz drugi dan, kroz znanstvene radove, kroz naše mlade znanstvene poduzetnike, koji će upravo toj priči dati neki nesmetani mogućnost. Nisu stisnuti nikakvim lancima, nikakvim vezovima. Njihov um raste, diže se u zrak, razmišlja, promišlja nekako dalje. Pa evo, pustimo i malo prostora i siguran sam za 2 godine, ako se opet nađemo ili ranije ovdje, da će biti još ovo veća, bolja i kvalitetnija konferencija nego što je sada. A siguran sam da će i ova biti uspješna. Hvala vam lijepo. Hvala profesoru Jugoviću. U ime Ministarstva mora, prometa i infrastrukture, ovdje je s nama danas državna tajnica gospođa Maja Markovčić-Kostelac. Izvolite. Hvala lijepa, još jedan puta dobar dan. Pa evo, mi kao Ministarstvo mora, prometa i infrastrukture prije svega pozdravljamo organizaciju ovakovih skupova kao mogućnost i platformu za sučeljavanje različitih mišljenja, za susret znanosti privatnog sektora i institucija, što državnih, što lokalnih, kako bismo dobili jednu veću kvalitetu na razvoju implementacije zapravo naše prometne strategije i strategije razvoja pomorstva. Jer oba dvijema strateškim dokumentima definirana je Luka Rijeka i Luka Ploče, dakle jedna na sjeveru i jedna na jugu, kao naše strateške luke i kroz njihovo pozicioniranje na ključnim prometnim koridorima Europe vidimo potencijal njihovog razvoja. Luka Rijeka u ovom trenutku na mediteranskom koridoru, Luka Ploče, za Luku Ploče ćemo predložiti da bude dio mediteranskog koridora, a za Luku Rijeka ćemo dodatno naravno predložiti ono što je danas ovdje osnovna tema, a to je priključivanje Luke Rijeka prometnom koridoru koji povezuje Baltik i Jadran. To nam je osobito važno jer su upravo strateška usmjerenja Luke Rijeka u prometnom smislu, a i u vlasničkoj strukturi jednog od najvećih koncesionara u Luci Rijeka upravo usmjerena ka povezivanju Poljske i Hrvatske, dakle dviju poluga na ishodišnim točkama koridora koji povezuje Jadran i Baltik. Vrlo je važno istaknuti veliki investicijski zahvat koji je započeo sa kreditom Svjetske banke i omogućio infrastrukturno proljeće u Luci Rijeka, koje nekako doživljava upravo svoj završni dio izgradnjom ovog deep sea terminala, dakle novog kontejnerskog terminala na Zagrebačkoj obali i njegovom kvalitetnim povezivanjem sa pozadinskim skladištem u Matuljima. Uz to ja sam istaknula i jutros u izlaganju da osim izgradnje infrastrukture moramo značajno poraditi i na efikasnosti naših lučkih operacija, a tu je posebna odgovornost na lučkoj upravi i na koncesionarima kako bismo bili kvalitetniji servis vlasnicima tereta, a to podiže naravno razinu konkurentnosti. Uz to mi kao država, kao vlada, odgovorni smo za smanjenje administrativnih barijera u lukama i na tome intenzivno radimo, što kroz takozvani CIMIS koji već funkcionira 2 godine i nadograđuje se kako bi omogućio jednostavniji protok informacija unutar lučkog područja, a na to se sada nadovezuje projekt financiran iz CEF-a, a koji će omogućiti opet unutar lučkog sustava kvalitetniju logističku operativu. Evo, to je bilo onako uvodno. Hvala vam. Hvala lijepa. Molim i evo predstavnike županije i grada Rijeka da nam se obrate. Najprije župan Primorsko-goranski, gospodin Zlatko Komarina. Izvolite. Poštovane gospođe i gospodo, Hrvatska, Kvarner, Rijeka, vrata Europe nije nova tema, ali je trajno i stalno važna tema.
Ovaj prostor su prepoznale sve države kojima ovaj prostor pripadao, tako da naša domovina, uopće ne sumnjam da treba intenzivirati i dinamizirati aktivnosti da bi što kvalitetnije ljudi na ovom prostoru živjeli kao što je to bilo u prošlosti, tako mora biti i sadašnjosti, a moramo stvoriti perspektive za budućnost. Za budućnost se perspektive stvaraju prije svega pravilnim korištenjem prostora i mi smo kao županija učinili sve pretpostavke, donijeli strateške dokumente, prostorni plan županije, strategije razvoja prometa, prema tome strategiju razvoja županije, gdje je razvoj prometnog sustava jedna od ključnih mjera razvoja konkurentnog gospodarstva. A konkurentno gospodarstvo je održiv razvoj zapravo jedino u funkciji kvalitete života naših građana i ovaj prostor može dati veliki zamašnjak brutodruštvenom proizvodu Hrvatske, ali isto tako Hrvatska se mora potruditi da u EU izlobira da se veze između stare EU i ove nove koja se širila na istok naprave što kvalitetnije, što brže u prometnom smislu, kako cestovnom, tako željezničkom, tako i energetskom, jer ovaj prostor nije samo klasičan prometni koridor, nego i energetski prometni koridor. Ovdje su terminali za naftu, ovdje su budući mogući plinovodi i tako dalje. Prema tome i prostorni plan je, kažem, omogućio razvoj luke sada, za 10 godina i za 30 godina u konačnosti na otoku Krku. Ja sam duboko uvjeren da će danas i naši sudionici, ljudi iz struke i naši gosti iz inozemstva, iz raznih institucija zapravo pridonijeti tome da naša tema se nametne u Briselu što prije i da se što prije realizira. Hvala vam lijepo. Hvala župana Komarini. Evo nekoliko riječi u ime gradonačelnika grada Rijeke od njegovog zamjenika gospodina Marka Filipovića. Evo, srdačan pozdrav svim prisutnima. Puno je toga već rečeno na uvodnim riječima na konferenciji. Ja se prije svega koristim priliku da zahvalim organizatorima konferencije, Lučkoj upravi Rijeka i Pomorskom fakultetu Sveučilišta u Rijeci na ponovnom isticanju teme Luke Rijeka kao kor luke, središnje luke Jadransko-Jonskog koridora, a Europska unija to je već prepoznala uvršćujući luku Rijeka kao ishodišnu točku Mediteranskog koridora, TNT koridor, network u okviru Europske unije, što je značajno iz razloga što onda postoji mogućnost financiranja sredstvima Europske unije. Vesele nas isto tako i najave iz resornog ministarstva o početku gradnje ceste D403. Naš dio posla je bio sređivanje imovinsko-pravnih pitanja vezanih za izgradnju ceste, što je u velikoj mjeri učinjeno. A naravno sve u poticanju riječkog prometnog pravca. Grad Rijeka ima samo 25 km obale, 44 kvadratna kilometra i još 48 km kvadratnih akvatorija na koji počesto zaboravljamo. Znamo da se dovršavaju značajne investicije. Terminal na Zagrebačkoj obali trebao bi gotov do kraja 2018. do kraja iduće godine. Za 12. mjesec najavljeno je i otvaranje pozadinskog terminala na Škrljevu, velike investicije luke Rijeka. Znamo da su tu sad u vlasničkoj strukturi prisutni i OT Logistics iz Poljske koji značajno sudjeluje u vlasničkoj strukturi i vjerujem da tu ne namjerava stati, što sve onda dovodi do toga da moramo povećati i ulaganja ne samo na državnom nivou, nego i na razini Europske unije u infrastrukturu, podižući time konkurentnost ne samo Rijeke i Hrvatske, nego i Europske unije u globalnim okvirima. Ja se nadam da će ova konferencija i njeni zaključci doprinijeti tome. Hvala vam lijepo. Hvala gospodinu Filipoviću. Evo kolege novinari, izvolite. Pitanja, ako ih imate. Kad govorite o Miklavi, da li će to biti dio u stvari samog natječaja, ne? Ili je to, ajmo to tako reći, jedna prirodna mogućnost koju koncesionar može računati da bi se naslonio i dobio dodatnu kvalitetu za samo korištenje novog terminala na Zagrebačkoj obali? Ta tema oko Miklavija već sad jako dugo o njoj priča i ona je čak došla u fazu kad su svi shvaćali vrlo neozbiljno. Međutim, kad sam u zadnjim susretima s općinom Matulji, kao prvo, veliki interes općine Matulji da postane dio tog projekta. Normalno da će se taj prostor posebno tretirati unutar ovog natječaja. Znači, kad smo uvidjeli da je gotovo imovinsko pravno riješeno, da je 95% vlasnik tog prostora općina, da općina želi
biti dio ovog logističkog projekta. Naš konzultant će prije svega tražiti koncesionara Zagrebačku obalu, a u paralelno ćemo ga isto koncesionara upoznavati sa mogućnostima tog kopenog dijela. Znači, taj kopni dio će ići direktno u aranžmanu općine Matulji sa potencijalnim koncesionarom. Ali to je jedan prirodni prostor, znači direktno sa Zagrebačke obale vi imate željezničku vezu, znači taj željeznički vlak, na primjer, ne mora ići kroz centar grada, nego on direktno se diže iz kolodvora Rijeka, 10 km udaljenosti između Zagrebačke obale i prostora u općini Matulji, a završetkom ceste D403, kamionski također transport direktno se može prebacivati, pa između ostalog i na taj budući, ja se duboko nadam, intermodalno-logistički centar Matulji. Naime, prije sam spominjao prostorno-plansku dokumentaciju, naime, aktualna i aktivna lučko-transportna priča je Brajdica, D404, pozadinska skladišta Škrljevo i zona Kukuljanovo, znači moramo reći istočni dio. Zapadni dio je Zagrebački terminal sa pozadinskom pričom, znači sa cestom D403 i pozadinskom pričom u Matuljima u Miklavlju. A buduća razvojna priča je nova pruga, novi most i novi terminal Krk sa poslovnom zonom u Omišlju. I ono što ja sugeriram državnim tijelima je da posebno već sada, da kako kažem, raspišu priču po meni modelom koncesije za krčki dio i sa prugom, jer se s europskim sredstvima to je prevelik zahvat, a Hrvatska ima potreba za europskih sredstava za jako puno, da tako kažem, područja. Teško će to ići zapravo, jer je to prevelik zalogaj, jer budemo li tu ne dinamizirali i ubrzali aktivnosti, drugi će nas preteći, jer ste vi svjedoci da se već na tom tragu Kinezi su u Pireju i prometnici prema Srbiji, kroz Srbiju, prema Mađarskoj i tako dalje. Da ne govorimo o talijanskoj priči Trst, Venecija i tako dalje, da ne govorimo o Slovencima i Kopru, jer mi ovdje po meni nismo konkurentni jedni drugima, jer teret i suje, začuli se državnu tajnicu, je 0,5%, a Hrvatska je ipak bar 1% Europske unije, pa bar da 0,5 dođe na 1, to je već 100% povećanje. Hvala. Ja bih htio još samo reći da isti prostor su posjetili predstavnici Svjetske banke i da su isti prostor posjetili i konzultanti. Tako da htio sam da jednostavno osjete taj prostor i da vide kako on predstavlja zaista jednu kvalitetnu logističku cjelinu sa budućim kontejnerskim terminalom. Pitanja, evo, Branka. Mikrofon. Ma neka rješenja su vezana uz novi zakon o pomorskom dobru i morskim lukama i to se izgleda sad čeka, do kada će se čekati. Novi zakon je u tijeku njegova izrada, dakle radna grupa vrlo intenzivno radi na njegovoj, na pripremi zakona i on će biti donesen u tijeku iduće godine. To sad već mogu sa više optimizma reći nego prije par mjeseci. Što se tiče segmenta javnih luka otvorenih za međunarodni promet od državnog značaja, u tom segmentu promjene će ići samo u pravcu jačanja odgovornosti lučkih uprava u smislu pravca. Znači, odgovornosti za jačanje prometnog pravca, za privlačenje tereta, za konkurentnost unutar lučkog sustava, a na čemu, ja mogu reći, lučka uprava u Rijeci već intenzivno radi. Pardon, drugi segmenti koji se odnose i značajni su u izmjenama Zakona o pomorskom dobru i morskim lukama manje zahvaćaju ovaj segment javnih luka otvorenih za međunarodni promet. Hvala lijepo, imali još pitanja? Ako ne, naravno, naši su vam ovdje sudionici preskonferencije dostupni i za zasebne izjave za vaše medije. Hvala lijepa, doviđenja.